Predsjednički izbori u Sjedinjenim američkim državama uvijek privlače globalnu pažnju, pa tako i u Hrvatskoj. Zanimalo nas je koliko naši sugrađani vjeruju da će ishod ovih izbora imati utjecaja na Hrvatsku, te na koji način bi se taj utjecaj mogao manifestirati. Mislite li da će američki izbori utjecati na Hrvatsku? Ajme, stvarno ne bi znao šta reći na to. Pa moguće, jer Amerika je jaka sila, jel? Odavno već. Tako da moglo bi utjecati, ali nadam se da neće, jer svaka država bi trebala biti samo za sebe i imati svoje odluke i svoj način funkcioniranja. Jel? A mislim da neće, nemam pojma ništa o tome. Mislim da da. Na koji način? Pa ne znam na koji način, ali mislim da da. Utječe Amerika i bez izbora. Ali mislim da ti izbori na Hrvatsku neće ništa djelati. Ništa. To pobjedili ovaj ili ovaj, to su stranačka naša prepucavanja. Jedni su za demokrate, jedni za republikance, ali u biti, opet ponavljam, mi njima ne značimo ništa, niti oni nama znače, ali mi njima ne značimo ništa, tako da ti izbori ne vjerujem, ne vjerujem. Međutim, vidit ćemo. A ja ipak mislim da hoće. Ako utječu na Ukrajinu, onda će i na nas, ne može jedno bez drugog. Žaj bi mi bilo da pobjedi Trumpa, ali šta ćemo? Na njima i na Amerikancima i ni na nama. Pa ne vjerujem da hoće. Nema razloga. Trump je i prije bio ako pobjedi, a ako pobjedi Harris, onda ona je mirna, nema nekih. A ja mislim da je Hrvatska s njima u dobrim odnosima, tako da ne bi smjelo biti problema. Mislim. Na koji način? Na bilo koji. Nešto hoće. Koliko hoće, nema pojma. Hoće, da. Pa zato što je Amerika globalno utjecajna sila. Pitali smo koga podržavaju na nadolazećim izborima, većina ispitanika izrazila je podršku Kamali Harris, naglašavajući važnost kontinuiteta i stabilnosti koje vide u njezinoj politici. Za koga ste vi, za Trumpa ili za Kamalu? Ma ja sam za Hajduka. Ja sam Hajdukovac, a ne Dinamovac, Hajdukovac. Zato što ne vridi ništa. Šta ću navijat za njega kad ne vridi ništa? Pa ovaj drugi, mislim, ne znam ko je, ali Trump, baš nisam čula neke dobre priče o njemu, pa svakako Trump, ne. Ha, Kamala? Zašto? Ona je umjerenija. Ovo je radikalan puno. Tako da ja mu ne vjerujem. Vidite šta je on u ovom parlamentu učinio kad je izgubio izbore. Sad navodno su otkrili da je veličavao Hitlera. Šta, ko to zna? Zato što mi se čini puno bolja. I pravednija. I on će gledat samo svoj kapital da još više oplodi. I on je za ove bogate. A ja navijam za Trumpa. Pa zato jer mislim da je da će podignuti gospodarstvo u Americi, a onda bi moglo se praktički to odraziti na čitav ostatak svijeta. A ja bih volio da ona dobije. Zbog čega? A tako da se promijeni malo, da nije uvijek na jednom. Harris, Kamala Harris, bliže moj nekako svjetonazorskim idealima. Za Kamalu definitivno. Iako većina naših sugrađana izražava podršku Kamali Harris zbog njezine vizije stabilnosti i nastavka dosadašnjih politika, značajan broj glasača i dalje vidi Donalda Trumpa kao ključnu figuru promjena. Predstojeći izbori svakako će testirati podijeljena mišljenja i pokazati kojem će se smjeru zemlja okrenuti.